poštovani predsjedniče, kolegice i kolege. Ja ću govoriti o poskupljenjima i životnom standardu koji je nažalost sve lošiji u ovoj zemlji. Za početak ću reći da samo 4 zemlje u EU imaju manju minimalnu plaću od RH. Doduše 13 ih ima propisanu minimalnu plaću. 2 zemlje imaju minimalnu plaću veću od 1000 eura, a 6 ih ima veću od 1500 eura. Oni koji imaju manju minimalnu plaću su Bugari, 332 eura, Latvija 500 eura, Rumunjska 515 eura i onda Hrvatska sa nešto više od 620 eura. Za razliku, nama susjedna Slovenija ima 1074 eura minimalnu plaću. I samim time već su u startu oni najugroženiji u nepovoljnoj situaciji i sva ova poskupljenja koja imamo, cijene goriva, plina, struje, hrane, gotovo svega, definitivno pogoršava kvalitetu života naših sugrađana. I što mi radimo? Mi u ovom trenutku smo imali prije par mjeseci fiksiranu cijenu goriva, a sada se spremaju vaučeri u iznosu od 200 kuna za struju i plin. I to je vatrogasno rješenje. Međutim, svi znamo da svaki građanin ove zemlje želi raditi, želi primati plaću koja će mu osigurati dostojanstven život, želi primati plaću s kojom će moći plaćati sve svoje obaveze, kako za sebe, tako za svoju obitelj, za svoju djecu, bez da mu netko poklanja, odnosno daje vaučere u iznosu od 200 kuna. Jer to je čak i vrijeđanje naših građana u kojima mi kažemo, evo vam 200 kuna pa si platite struju. Vatrogasne mjere, i to su jasni potezi i pokazatelji da vlada zapravo nema jasnu viziju kako stvoriti konkurentno gospodarstvo. Jer ozbiljna zemlja ne može standard građana zadržavati na nekom određenom nivou zamrzavanjem cijena ili vaučerima. To nije i ne može biti pitanje kako riješiti kvalitetu života naših sugrađana. Neka od pitanja koja bi si vlada trebala postaviti je kako omogućiti rast plaća, kako omogućiti veću razinu investicija, kako omogućiti povećanje zaposlenosti. Ja se ne sjećam kad smo imali, na primjer, zadnju veliku inozemnu investiciju u Republici Hrvatskoj koja će otvoriti nova radna mjesta, koja će omogućiti nova zapošljavanja. Ja sam ovdje u Hrvatskom saboru, od kad sam ušao gotovo godinu dana, zagovarao da se spasi proizvodnja u Kanfanaru tvornice BAT, koja je bila, ako se ne varam, najveća inozemna investicija u Hrvatskoj. Godinu dana je nama trebalo vladi da se odluči hoće li intervenirati i hoće li spasiti 500 radnih mjesta u Kanfanaru, a da ne pričamo o dobavljačima i onima koji proizvode sirovinu u Slavoniji. A pripadnici i poslovne i akademske zajednice već duže vrijeme apeliraju na reforme, daju konkretne prijedloge u sferi reforme javne administracije, zdravstvenog i obrazovnog sustava, pravosuđa i radnog zakonodavstva, bez kojeg nema značajnije ekonomskog rasta i dostizanja razvijenijih članica EU. Nacionalna strategija predviđa 100.000 novih radnih mjesta do 2030. A kada pogledamo reforme koje vlada planira, tek 40% svih reformi spominje na koji način se planira stvoriti konkurentnije gospodarstvo. Udio prihoda od poreza i doprinosa u BDP-u su nam veći od 37%. Imamo 400.000 stanovnika manje, veliki problem radne snage, a glavni razlog za to jest opterećenje na plaće, što poslodavcima otežava mogućnost zadržavanja postojećih radnika, a još više privlačenje novih. Naročito sada kada smo na jedinstvenom tržištu EU. I ono što se rijetko spominje, a to je da nam definitivno treba i reforma rashodovne strane proračuna države. Imamo nova zaduženja koja je najavljena od Ministarstva financija preko 1 milijardu eura i naprosto se ne vidi na koji način ova vlada ima viziju, pa čak i želju da stvorimo dostojanstven život, da naši sugrađani imaju pravo na rad, da imaju pravo da primaju plaću sa kojima će sebi i svojoj obitelji omogućiti dostojanstven život.